Pa evo, mogu vam reći da u ova 3 dana koliko jesam bio ovdje u Briselu, proveo sam 3, rekao bi, intenzivna dana u plenarnim zasjedanjima, u bilateralnim razgovorima sa mnogim predsjednicima regija, ali i susretima i nas predstavnicima odbora regija koji dolazimo iz Hrvatske. Kad govorimo o plenarnom dijelu zasjedanja odbora regija, onda moram tu izdvojiti, rekao bi, izlaganje i razgovor sa gospođom Federicom Mogherini, gdje smo pričali de facto o aktualnom trenutku Europske unije, o problemu migranata i izbjeglica i kroz razgovor sa nama, pripadnicima odbora regija, svi zajedno jesmo uvidjeli činjenicu da upravo na lokalnim, na regionalnim vlastima je veliki s jedne strane teret, a s druge odgovornost da cijela Europa zajednički promišlja o ovome problemu. Ono što definitivno me veseli, da i visoka povjerenica je obećala daljnju vrlo konkretnu i materijalnu pomoć Europske komisije prema lokalnim i regionalnim vlastima kako bi lakše mogli se zajedno sa centralnom državom koordinirano baviti tom temom. Veseli me što smo evo jučer pričali i sa komisionerom za poljoprivredu, gospodinom Hoganom, gdje je jasno da je to jedna od centralnih tema u ovome mandatu i Europske komisije i Europskog parlamenta. Dakle, mišljenje je odbora regija, a znamo da i sam komisioner došao je tražiti mišljenje kroz diskusiju sa nama pripadnicima odbora regija. Mišljenje dakle naše je da treba cijelu tu, ja bih rekao, poljoprivrednu politiku, prvenstveno vezano za plaćanja, pojednostaviti u birokratskom smislu, da treba jače raditi na zaštiti naših vlastitih autohtonih proizvoda i usmjeriti investicije europske kase, da tako kažem, prvenstveno u infrastrukturu u poljoprivredi. To je ono glavno o čemu mi jesmo razgovarali ova 3 dana na odboru regija, gdje sam i ja naravno iznio stavove Istarske županije i zbilja me veseli da mogu sudjelovati u radu jedne tako važne ustanove. Kad govorimo o bilateralnim razgovorima, u ova 3 dana imao sam cijeli niz sastanaka sa svojim kolegama, sa predsjednikom regije Koruška, sa predsjednikom regije Veneto, Friuli Venezia Giulia, ali i mnogim svojim kolegama županima od Dubrovačko-neretvanske županije do Varaždinske i kolegama gradonačelnicima. Zašto je to važno? Zbog osmišljavanja budućih projekata, zbog apliciranja projekata, zbog dogovora na koje programe se hoćemo zajedno javiti i zato mislim da ovi Open Daysi, ovaj odbor regija nešto je zbilja vrlo korisno iz kojeg nakon toga nastanu konkretni rezultati.